Nedostaje vam ideja kako urediti stan i odabrati pravi namještaj? Sigurni smo da ćete inspiraciju pronaći u Coin Casi. Riječ je o poznatom talijanskom brendu kućne dekoracije i namještaja. Djeca uživaju kada imaju vlastitu sobu, a najbolje ćete je opremiti namještajem iz Čileka. Turski proizvođač dječjeg namještaja svojim kvalitetom i modernim dizajnom već je stekao svjetsku slavu. Vaš dom posebnim može učiniti lijepa slika, a u odabiru će vam pomoći ljubazno osoblje galerije Draupadi Art. Odabir slike je odabir našeg unutrašnjeg stanja i prijatelja koji nam je baš tada potreban. A za prijatelja ili dragu osobu pravi poklon se krije u bogatoj ponudi gift shopa Tinky Ball.